Dobro jutro. Danas radimo fritatu sa smeđim šampinjonima. Za to nam je potrebno jaja, sjeckani peršin, smeđi šampinjoni, sir gauda, limun i vrhnja za kuhanje. Svježe smeđe šampinjone dobro smo očetkali, potom smo im odrezali stapke i narezali ih na kriške. Sir gaudu naribali smo na grubi ribeš, a limun smo iscijedili. Sada u tavu iznad vatre ulijemo malo ulja. Dodamo narezane smeđe šampinjone. Začinimo ih svježim mljevenim paprom i sa malo soli. Prelijemo sa nekoliko kapi soka od limuna. I kada počnu puštati tekućinu, pirjamo na srednje jakoj vatri. Limun koji smo dodali preko gljiva pomogao je da gljive ostanu čvršće i da budu svjetlije boje. Sada kada je isparila sva tekućina, ugasimo vatru, a gljive izvadimo na stranu. Jaja koja smo razbili u zdjelu posolimo, začinimo svježim mljevenim paprom. U dijelu također dodamo sjeckani peršin i jaja dobro umutimo. U umućena jaja sada umiješamo i vrhnje za kuhanje. Dobivenu mješavinu sada ulijemo tavu. Sada prvo stavimo pola šampinjona. Po njima posipamo naribani sir, a preko sira stavimo, odnosno rasporedimo preostale šampinjone. I ovako pripremljene sastojke u tavi s vatrostalnom drškom stavimo peći u pećnicu zagrijanu na 170 stupnjeva. I nakon 20 minuta fritata je gotova i izvadili smo iz pećnice. Fritatu možemo staviti da se potpuno ohladi, a još toplu možemo staviti na dasku. Narežemo je i možemo je poslužiti. Uz nju preporučam crno vino Frankovku. I to je to. Dobar tek!